pa recite što možemo očekivati u Vinkovcima? Znamo da su kartonirani Župarić i Pivarić, ozljeđen je e, Pavićić i ozljeđen je Milić, ali vraćaju se Kovačevi protimci. Proti da, da, hoće li se vratiti? Da. da. To je jedno pitanje na koje ne bi se u ovom trenutku moglo Ovo, odgovoriti. Ali ono što nas očekuje sigurno da moramo promijeniti na neki način igrača koji imaju žute kartone, da ćemo morati malo više pokušati po bošnim pozicijama ulaziti što više, a Je li uopće mislim... neno razmišljaš o tim igračima koji su sad kod Nike Kovača? Pa dobro, razmišljamo stalno. Kao jednu Sigurno da bi nam dobro došli. Recimo, nije nikakav alibi kad pričaš i kad počnemo nabrajati sve naše igrače koji su prošli kroz ove kvalifikacije, da nam u ovom trenutku nedostaju 8-9 igrača. ne. Mm -hmm. A mislite li da bi možda Alen Halilović više mama koristio engleskoj nego što je bugarskoj kad je sjedio na Pokušat ćemo i sa Halilovićem i sa Kovačićem sigurno da u ovom trenutku. Onako gledajući Brozović je postao standardni reprezentativac. Da, da, Prema da, tome to je sad vrlo teško dobiti. Međutim, mi recimo sa Kovačićem i Halilovićem bi sigurno puno dobili za ovu utakmicu.